večeras smo ovdje, jer gdje bi drugo bio danas srpski narod iz Crne Gore nego na Kosovu. Dragi sunarodnici, prenosim vam pozdrave srpskog naroda iz Crne Gore. Da su svi Srbi uz svoje sunarodnike na Kosovu i Metohiji. A zašto smo ovdje? Pa zato što je Stefan Nemanja rođen 100 metara odavde, što smo mi njegovi potomci, što smo svi sa Kosova i što hoćemo da branimo Kosovo u Srbiji. Večeras smo svi zajedno, i naša omladina, naša mladost, i naši roditelji. Noćas smo ujedinjeni i treba da budemo ujedinjeni. To je pravi put. Živjela Srbija! Živjela Crna Gora! Živjeli svi časni ljudi!